I ćao svima ljudi, danas u ovom klipu ćete gledati moj room tour na Muru. Ja da kažem, ovo su ulazna vrata, ovdje piše radi ručak i sva ta pravila. S ove strane imamo kuhinju, ovo je Markovo. Ovdje, evo kao što možete vidjeti, kuhinja. Ovdje imamo za struju. Ajde, prvo kupatilo, kajte dođu. Ovo su vrata od kupatila. Kao što možete vidjeti. Ćao mene, ćao. Ovdje imate bojler, tuš kabina, šamponi, svašta ponešto, lampa. I to je to za kupatila, vidite. Vrat se malo teško zatvaraju, ali ne da nisam vam pokazao. Ovo. Sad ću jako. Previše buke, kako možete vidjeti. Ovdje sam opet ja. Ovdje su paškiri. Ja sam u kratkim pantalonama i papučama. Ovo je moj krevet, ovo ovdje. Ovo je mamin i tatin, a tamo je Marko krevet, kao što možete. Imamo ovdje neke gume, da ne potonemo. Mislim, meni to ne treba, uopšte nismo ni nosili na plažu ili tako nešto. To ponesemo ovdje, se malo zajebavamo s tim. Ovdje kod mog kreveta ima važna maranica, moje cviđe. Maska za telefon, slušalice. Evo ova pumpa. A nećete moći da vidite. Dobro, okej, evo ga wellness. Evo ga orman. Tu ima parfema i svakakve gluposti. Ovdje je slatkiši, evo ovdje je slatkiši, ključevi od auta, ključevi od klime, kao što možete vidjeti. Evo sad ću uključit. Isključimo. Evo mi patike, ovdje je D3, kao, mislim da je D3. Kod nas to kaže D3, a ovdje nemam pojma. Mi smo u malom selu, Čanji se zove, da pored mora. Ovdje je kofer, lopta, ovo gumeno što se izduvalo. Evo patike Markove. To je onako džubro, vidiš kako smo neuredni po krevetima. Tu su telefoni, daljinski, alkohol, svakakve gluposti. Gluposti. Ovo je terasu, kao što možete vidjeti. Mi smo skroz dole. Mi smo skroz dole. Može da se otvori vrata. Evo, da vidite. Ovo ne znam šta je, to nismo nikad ni izdirali. Eto to je tako. I to je malo ne to. To je sve. Kao što možete vidjeti. To je sve. I eto, to je bio moj room tour ove sobe, kao što možete vidjeti. I to je bilo to. Ćao.